put rekao, nema niko lijeka u svijetu za kretenje. Ne postoji lijek za to. Za to ne postoji lijek. To je, nažalost, fenomen u društvu koji se ovdje događa, ciklički događa se više puta. Nažalost, imamo ljude, očito imaju nekih velikih problema sami sa sobom. I onda su počinitelji najgorih mogućih kaznenih djela teških oblika ubojstava, koje su svakome normalnome nevjerojatno i van svih domašaja racionalnog promišljanja. Takvih, nažalost, ljudi očito ima među nas. Što se tiče zakona, mi smo to toliko postrožili u odnosu na sve ono što je bilo ranije u svim aspektima, što treba postrožit ćemo još.